Oko 170 učenika iz 28 škola sa područja grada Tuzla danas su se takmičili u pružanju prve pomoći. Ekipe su bile raspoređene po različitim lokacijama u gradu, te su kroz simulaciju nesreća pružali pomoć povrijeđenima. Na ovaj način mladi stiču nova znanja koja im itekako mogu dobro doći u svakodnevnom životu. Crveni križ radi o tome da nas obuči u kriznim situacijama, kako da brzo reagujemo. To su neke situacije u kojima je bitno u par sekundi da se odreaguje pravilno. Također nas uči to nekoj humanosti, filantropiji, želji za pomoć drugima i slično. Mi smo da, kao gimnazija, to jeste tim naš tim prve pomoći, dosta smo se povezali između sebe, pripremali smo se dugo. Ima nas šestero u timu, svi smo zapravo iz jednog odjeljenja. Došli smo zajedno na ideju da osnujemo sekciju prve pomoći unutar naše škole i to je nekako po našoj inicijativi, zato što znamo koliko je zapravo važno znati određene stvari iz prve pomoći i koliko je to primjenjivo u životu. Crveni križ na obuci učenika radi već godinama unazad. Ističu da na ovaj način žele učenike pripremiti za svaku situaciju u kojoj nekome mogu pružiti svoju pomoć, odnosno znanje stečeno na ovakvim edukacijama. Cilj nam je danas da napravimo jednu smotru, da pokažemo u gradu Tuzla da u Tuzli ima neko kući prvu pomoć, jer prva pomoć je jedna, kako bih rekao, ona vještina koja nikad se ne zna gdje može zatrebati, od kuće, na radnom mjestu, na ulici i tako dalje. Tako da ovo je velika stvar što mi danas imamo ovu djecu ovdje na okupu i on će pokazati svoje vještine i stečena znanja. Podršku ovom takmičenju dala je i Gradska služba civilne zaštite. Mi iz službe civilne zaštite grada Tuzla putem Crvenog križa podržavamo ovakve aktivnosti, znači sve ono što će biti korisno da kroz edukaciju, kroz prevenciju smanjimo posljedice bilo kakvih nesreća koje se mogu dešavati u našem gradu. Obzirom da se nesreće svugdje i svakome mogu dogoditi, iz Crvenog križa poručuju da će ovakve i slične obuke, kako mladih, tako i onih starijih, raditi i u budućnosti.